Pozdrav gledalcima i pratiteljima mog kanala. U prethodna dva video zapisa sam govorio o solarnim panelima, pa ću i u ovom nastaviti. Napravit ću neke module po uzoru na već postojeće neke iz fizike i elektrotehnike. Do sada nisam to radio, evo sada ću praktično pred kraj radnog vijeka da to uradim. Pokazat ću neke osnovne vježbe kako se rade, pa da krenemo. Mio, u prethodna dva zapisa sam pričao o solarnim panelima, modulima, evo ovim. Da sam rekao da ću to nastaviti kad spremim vježbe, evo vježbe sam spremio. Pošto ih nisam imao, evo ih ovdje, ima ih 6. Znači, u tim vježbama koristim neku opremu. Tu su paneli, instrumenti koji imam, ali i neke koje nisam imao, pa ću ih sada napraviti. Napravit ću tako da imam module, znači modul potrošač recimo 12 V, da li 1, 2, da li ovih istih dimenzija, vidjet ćemo. Znači potrošač 12 V, trošilo 6 V. Ovdje sam najveći problem imao oko tropožajnog prekidača kojeg znam da imam negdje, ali eto ne znam gdje mi je, uglavnom imam dvopožajne ili neke između, pa ću da koristim ovaj križni, odnosno izmjeničnu sklopku instalacionu. A evo ovdje ovih par modula iz fizike, odnosno osnova elektrotehnike. Pa ću tako i ja gledati da napravim. 76. godine napravim, u julu. Oni su veoma dobri jer su dobri za čuvanje, za postavljanje, za montažu, napravljamo nešto, znači oni sam. Ovdje se u ove priključnice se spajaju spojni vodiči. Ovdje to isto samo manji kapaciteta, kondenzator. Bilo je i otpornika, vjerojatno i zavojnica i raznih elemenata. I onda sad uzmijete za određenu vježbu šta treba i napravite vježbu. To sam ja planirao napraviti sa ovim solarnim dijelovima, odnosno dijelovima koji će mi trebati za izvođenje ovih solarnih vježbi, da i tako nazovem. Primio sam karton, znači neću i praviti ovako, nemam tog materijala, ali od recimo ovakvog kartona bih mogao napraviti, pa ću to sada u ovom videu da pokažem. Za početak ću uzeti ovu stranicu nekadašnjeg dnevnika. I otprilike ću uzeti module, kao i ovaj, 75 mm ću uzeti i tu ću podijeliti. I ovdje isto. Ovaj posljednji je malo veći, evo baš bi mogla sklopka i možda još neke elemente. Sad ću ovo izrezat, podijeliti na pola i ima 2, 4, 6, 80 prečno postulja za modul. Možda ovim makazama ili mora malo jače za lim. Najbolje bi bilo skalpelom. To mi je teško izrezati ovdje, podijelit ću na pola, evo 14 i 14, sad će biti lakše.
Evo sam ih isjekao, relativno je dobro. Treba izbušiti rupe za priključnice i za postavljanje elemenata, skonta svaki kako se priključiti. Ova sklopka je najveća, ovako otprilike. Isjekao sam ove kartonče, sada ću udijeliti i napraviti podjelu za ovdje staviti priključnice. Gore će biti element određeni. I tako sa svima. Poslije obilježavanja evo, mjesta za rupe ću izvršiti bušenje, gdje ću staviti dvije priključnice i priključiti elemente koje ću postaviti na svaki modul. Evo nastavljam rad na ovom videu poslije mjesec i više dana. U augustu mjesecu sam radio na izgradnji školskog šadrvana, pa sam ovo malo zapostavio, ali evo sad ćemo nastaviti. Evo, stavljam ove čepove da se izravna visina. Postavio sam ovu križnu sklopku na modul, prorezao sam ga znači na mjesto gdje imamo ove kontakte. Ovdje ću koristiti naravno samo izvjenčnu sklopku. Koristit ću ova tri kontakta samo, ova tri mogu biti rezerve. Ovdje će mi zajednički biti ovaj donji gdje je strelice, njega ću odvesti na srednji, a ova dva gornja, a ova dva crvena. Ću ovdje, neću imati nultog položaja, ali imat ću položaj 1 i položaj 2. Vjerovatno ću moći za neke vježbe. A gledat ću da nađem tropoložajni prikidač, znači koji ima i nulu i položaj 1 i položaj 2. Uz ovaj modul, evo pravim i ovaj, sa trošom 12 V, znači halogena sjelica 12 V. Tu gore napisati da se zna da je to 12 V, ne bi uključili 230, napravili kratak spoj. Svi ovi moduli su praktični, jednostavni, još nije to priključeno, sad ću priključiti. Ovo ću zavariti ovom plastikom. I to kad se ohladi, to će biti super. Znači, završio sam ova dva modula za ove vježbe i solari. Naravno, ovo može služiti i za druge vježbe. Ove ću druge isto završiti sljedećih dana i pokazat ću to tokom izvođenja ovih vježbi. Za ovih 6 vježbi trebat će mi još, mislim, kondenzator samo. Tu ću staviti na ovoj panel, imam još spremno novih još 10 ovih ploča. One se naravno mogu napraviti od pleksiglasa ili od laminata. Pertinaksa možda čak su po najbolje, ali recimo ovo nije loše, samo ovdje staviti umjesto redne stezake ove priključnice. Postoje veoma upotrebljive za sve laboratorijske vježbe. Ovo sve što radim bi moglo da bude zanimljivo za nastavnike tehničkog odgoja u osnovnim školama, fizike, može i drugih predmeta, prilagoditi ovo, za nastavnike u srednjim školama, osnova elektronike, elektronike, praktične nastave, električni mjerenja. Naravno, ovdje sad elementi se stavio fino napisati i označiti, recimo ovdje sjelica 10 W, znači trošilo 10 W, 12 V i
postoje veoma, veoma zanimljivo i lagano izvođenje vježbe. Pri tome učenici mogu da spajaju, da vježbaju spajanje strunih krugova, jednostavnih strunih krugova.